Ok, ovo je šesti nastavak miniserijala o Google spreadsheetu. U prethodnim nastavnicima smo vidjeli kako se unosi sadržaj u čelije, kako se unose formule čelije, te kako imena drugih čelija možemo upotrebiti da bi svoj izračun napravili malo pametniji. U ovom nastavku ćemo vidjeti kako možemo biti još pametniji putem korištenja ugrađenih funkcija, spreadsheet funkcija. E sad, u svim prethodnim nastavcima smo kreirali novi spreadsheet tako da smo kliknuli na ovu tipku New. Međutim, ovaj put to nećemo raditi, nego ćemo upotrebiti spreadsheet koji smo kreirali u prethodnom koraku. Taj spreadsheet ćemo pronaći putem ove ovdje tražilice. Dakle, ovdje kliknem i počnem tipkati. T-E-C-H-A-E. Znam da ona u nazivu ima riječ tečaj. I sad je ove meni je izlistao sve datoteke koje sam kreirao u sklopu ovog tečaja. Ovdje vidim da se nalazi video 5, to je prethodni korak. Sad ću samo kliknuti na tu datoteku. Eto, i on je sad ovdje meni tu datoteku otvorio, ne. Sad malo prečekam da on dođe k sebi, opet ovdje working piše. Prečekam da to završi. Kažem, ako imate bržu konekciju, to će brže raditi, meni ovdje sad nešto sporo dosta. Evo. Ok. Sad ovdje vidimo da smo ovdje unijeli brojku od 1 do 4, dok smo ovdje ovu čeliju koja se nalazi na adresi B7, smo unijeli formulu. Formulu možemo vidjeti ovdje. Dakle, formula glasi B2 plus B3 plus B4 plus B5. Ne. E sad, prije nego što vam pokažem kako se to radi na malo pametniji način, ajmo malo ovo uljepšati. Prvo što ću raditi, istaknut ću ovu ovdje čeliju sa sumom. A istaknut ću je tako da će promijeniti boju. Boju je mijenjen pomoću ove ovdje kantice. Ne. Dakle, kliknem na kanticu i onda izaberem boju koju želim, jer to bude ova žuta boja. Ne. Osim toga, ovdje ću utipkati naslov, da znamo šta se nalazi u ovoj desnoj čeliji. SUMA jednako. Mislim, taj jednako nema, nek bude samo suma. Dakle, suma, i sad ovo isto ću malo uljepšati, stavit ću da ovo bude malo deblji tekst, dakle, odaberem ovo ovdje, B znači da je tekst malo deblji. Dakle, B. I stavit ću da je desno poravnjen, zato kao je ovo sad lijevo poravnjen, dakle, tekst se nalazi uz lijevi rub čelije, stavit ću da bude desno poravnjen. To radim pomoću ovog ovdje. Dakle, kliknem na to i onda izaberem ovo ovdje, right, ovdje piše right, znači desno poravnanje. Evo, ovo sad već izgleda malo ljepše. Ne? Ono što još mogu dodatno napraviti, recimo mogu ove čelije selektirati, dakle kliknem na prvu čeliju, držim tipku, povučem skroz do kraja i onda sad ću staviti te čelije da imaju malo deblji obrob. Obrob biram pomoću ovog ovdje. Znači, zisnem na to i onda izaberem ovo ovdje, ovo borders. Eto, sad je to malo već ljepša čelija, već malo ljepše izgleda. Ne? Ok, e sad, što je problem sa ovom multiformom? Problem je taj da je ovo sve divno i krasno, sve dotno dok ovih tu redaka ima relativno malo. Znači, zamislim sad da tablica ima 100 redaka. Meni bi trebalo pola sata da otipkam B2, plus B3, plus B5, plus B10, plus B15, tako dalje, dok bi došlo do redka 100, ono, prođe dan, ne. Dakle, postoji pametni način da ovo isto napravimo, ne. Kako ćemo sad to izvesti? To ćemo izvesti sad tako, pomoću funkcije. Dakle, u spreadsheetu postoje brdo nekakve funkcije koje možemo koristiti, koje onda olakšavaju nekakav izračun. Ja ću sad odmah ovdje unijest funkciju, pa ćemo onda objasniti od čega se ona sastoji. Dakle, funkcija se zove sum, pišem jednako, to znači da sam započeo unos formule, sum, otvaram obu zagradu i sad tipkam, unijest ću B2, dvije točke, B5. Zatvorit ću obnu zagradu i izaći iz čelije van. Ovdje su sad u ovom konkretnom slučaju sisnu tipku Enter. Dakle, on je ovdje sad meni ponovo izračunao istu vrijednost koju sam dobio ovdje. Sad ću ovo ofarbiti, recimo nek bude zelena boja i nek bude ovako. Nek bude isto obrubljeno. Ne? E sad, možemo vidjeti ovdje, dakle, formula glasi. Ovdje je formula puno jednostavnija. Ovdje sam upisali samo ime prve čelije i ime zadnje čelije. Za razliku od toga, u ovoj ovdje lijevoj formuli, ovdje, znači, sam morao popisati sve čelije. B2, B3, B4, B5. Što je, dakle, ako glupo. Ne? Dakle, ova funkcija sum meni tu bitno olakšava posao. Ne? E, ajmo sad razbiti tu funkciju sum i vidjeti čega se ona sve sastoji. Dakle, ona se sastoji ovdje od ključne riječi sum, to je ime funkcije, sastoji se od otvorene zagrade, pa se sastoji od B2 do B2, pa onda sam upisao dvije točke, pa sam upisao upisao sam B5 i na kraju sam zatvorio zagradu. E sad šta ovo znači? Dakle, ovo ovdje je ime funkcije. Ove ovdje vitišaste zagrade, odnosno oblog zagrade, one označavaju početak i kraj popisa parametara toj funkciji. Dakle, ovo ovdje su, sve što se nalazi između te dvije zagrade su parametri funkcije.
Dakle, ovo ćemo farbati u neku boju, nemam pojma. Evo, nek bude ljubičasto. To su parametri funkcije. Šta su parametri funkcije? Parametri funkcije su u stvari uputa, ovo ću farbati u, recimo, žutu boju. Parametri funkcije, to su upute, uputa toj funkciji koja kaže gledaj šta ona točno treba napraviti. Ja pomoću ovog ovdje, pomoću ove ovdje upute, pomoću ovih parametara, ovoj funkciji u biti kažem da ona sumira, dakle, pošto ona radi sumu, sumira mi sve od čelije B2 do B5. Ne? Dakle, u tom rasponu. Ne? A ovdje, ono što je ovdje bitno u ovom ovdje, ovoj, ovdje konkretnom popisu parametara je ovaj ovdje, ove ovdje dvije točke. Ovo ovdje je bitno. Zato što ove dvije točke označavaju da je to raspon. Dakle, kad želimo napisati raspon, onda to pišemo, znači raspon se sastoji od imena prve čelije, pa dvije točke, pa imena zadnje čelije. Ovo znači u principu raspon. Ja, mi smo mogli u ovoj, i to je to. U najjednostavnijim crtama je to to. Ova sum funkcija može drugačije funkcionirati. Mi smo mogli recimo napisati, sad ću ja pisati ponovno jednako sum, otvoren zagrad, dakle počnem pisati parametre. I sad ja mogu ovdje navesti B1, zarez B2, zarez B3, zarez B4. Mogu sam to tako napraviti. Međutim, vidimo da je ovo sad puno kompliciranija, opet puno, nije niš pametnije formula nego što smo ovdje pisali. Ne? Ali ovo je isto način na koji možemo to navesti, ne? Popis parametara. Ali u principu, kad god se radi sum, uvijek se radi u nekom raspun i to onda unosimo na ovaj ovdje način. Dakle, formula glasi, ajde pogledati kako formula izgleda, to je ovo ovdje. I time smo dovršili u principu ovaj mali jednostavni uvod u korištenje funkcije u nekakvom izračunu. Ne?